Hrvatska pošta, Ministarstvo pravosuđa i uprave i tvrtka 7IT proveli su projekt digitalizacije preporučenih pošiljaka. Hrvatska pošta nastavlja sa svojom digitalnom transformacijom. U ovom slučaju u zajedničkom projektu sa Ministarstvom pravosuđa i uprave kreirali smo jedan novi projekt e-delivery standarda certificiran od strane neovisnih tijela iz Europe koji nam davaju mogućnost da u potpuno certificiranom sigurnom okruženju distribuiramo preporučene pošiljke u potpuno digitalnom obliku od početka prijema do uručenja. To je jedna novina koja u ovom trenutku čak ni u EU nije previše zastupljena, što nas stavlja na samo čelo zemalja iz EU koji su se certificirali sa ovakvom vrstom usluge. Ovo je potpunosti certificiran kanal, siguran kanal, dakle to znači preporučenu pošiljku koju danas imate danas imamo u fizičkom obliku, seli se u digitalni svijet i u potpuno digitalnom okruženju imate 100% sigurnost da je pošiljka uručena u prave ruke i praktički u digitalnom obliku imate jedan potpis, digitalni certifikat koji vam potvrđuje da je pošiljka uručena primatelju u točno određeno vrijeme i u točno određeni sandučić. Za razvoj digitalnog rješenja bila je zadužena informatička tvrtka 7IT. E-delivery projektom implementirano je rješenje za elektroničku razmjenu dokumenata koje je potpuno u sukladnosti sa eIDAS uredbom, što je i potvrđeno izdanim certifikatom sukladnosti. 7IT je na projektu bio tehnološki partner koji je bio zadužen za razvoj softvera, dizajn softvera, odnosno svih ključnih softverskih komponenta. Kroz stvoren je kanal komunikacije koji je omogućio povezivanje IT sustava pošte i ministarstva kroz koji se transferiraju elektronički dokumenti u potpunosti po standardima e-delivery. Zašto je sve to bitno? Dobivanjem certifikata sukladnosti za pružanje usluge kvalificirane elektroničke preporučene dostave stvoren je pravni okvir da svi potencijalni pošiljatelji, a tu prvotno mislim na tijela javnopravne vlasti, koji šalju preporučene pošiljke, mogu po prvi put svojim korisnicima umjesto na kućne adrese slati preporučene pošiljke kompletno digitalnim kanalom. Ne moramo govoriti koliko su digitalni kanali bolja opcija od brzine, jednostavnosti i samog boljeg user experience za krajnjeg korisnika. Projekt je trajao 2 godine, od 1. siječnja 2020. do 31. prosinca 2021. Vrijednost projekta je 310.000 eura, a 75% sufinancirano je bespovratnim sredstvima iz instrumenta za povezivanje Europe CEF. E-delivery je nastavak projekta koji ide u smjeru digitalizacije procesa u hrvatskom pravosuđu. Dakle, kroz taj projekt omogućit ćemo našim građanima jedan siguran i brz primitak dokumenata koje dostavljamo iz resora pravosuđa. Tu se zapravo vidi jedna dobra suradnja privatnog i javnog sektora kroz ovaj projekt i vjerujem da je to samo jedan od početaka daljnje digitalizacije, ulaganja u digitalizaciju hrvatskog pravosuđa. Pa evo, pozivam i sve građane da u što većoj mjeri koriste taj novi sustav e-delivery Hrvatske pošte.